Dženazi koju je predvodio muftija akademik Aziz Efendija Hasanović prisustovali su reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, predsjednici mešihata u Srbiji i Sloveniji, muftije, članovi rijaseta kao i zvaničnici političkog, društvenog, vjerskog i kulturnog života Hrvatske i Bosne i Hercegovine, te delegacije iz Irana i Republike Turske. Baš kao i svaki drugi čovjek, za sobom ostavlja sve što je stekao na ovom svijetu. Sve to ostaje drugima. Sa sobom nosi samo ono dobro koje je ovdje uradio u ime dragog Boga. Zapravo, ne odnosi samo to dobro, već svoj trud i angažman na njegovom činjenju. To će mu biti uporište i zalog kod dragog Boga. Sa zadnjim izdisajem čovjekovo djelo se završava, ali u tri slučaja, kako nas je obavijestio vjerovjesnik alejhi selam, nastavlja trajati i umrlom donesti korist. Tri kanala, dakle, mogu ostati otvorena i poslije smrti. Ako je iza sebe ostavio znanje koje će koristiti ljudima, ako je napravio neki hajrat kojim će se ljudi koristiti i ako je ostavio dobro odgojeno dijete koje će se Bogu za njega moliti. Eto, za takve ahiret bolji. Čini se da je rahmetli muftija Ševko Efendija sva tri kanala ostavio otvorenim i nadamo se da će njegov pozitivni utjecaj još dugo vršiti svoju ulogu i davati dobre rezultate. Akademik Hasanović je prilikom svog obraćanja podsjetio na doprinos koji je muftija Omer Bašić dao razvoju islamske zajednice u Hrvatskoj i Sloveniji, njene infrastrukture i otvaranja džemata te organizacije rada i djelovanja zajednice. Gorljivo i neumorno je radio u ispunjenju zadanih ciljeva, što je bila odlika koja ga je pratila cijelog života. Druga velika odlika našeg muftije Ševke Efendije je bila ustrajnost i nepokolebljivost. Za njega nije bilo uzmicanja. Jedino naš stvoritelj i njegovi najbliži suradnici su znali koliko je tereta na njegovim leđima. Posebice u vrijeme rata i agresije, kada su brojni prognanici i izbjeglice našli svoje sklonište u Zagrebačkoj džamiji. Još jedna od brojnih odlika je njegovo umijeće prepoznavanja značaja trenutka, pa je svojim nesebičnim angažmanom zajedno s tadašnjim predstavnicima vlasti u Republici Hrvatskoj na čelu s prvim predsjednikom dr. Tuđmanom doprinio zemlje članice organizacije za islamsku suradnju priznaju Republiku Hrvatsku, što pojedinačno ostaje najznačajniji doprinos njezinu priznanju. Nakon dženaze, muftija Omer Bašić je ukopan u Aleji Velikana na Mirogoju u Zagrebu.